nude nove pogodnosti našim korisnicima. Samo po sebi, rekli bih, nije ništa novo, jer nije niti novo za Telekom, da imamo loyalty platforme, znači da nudimo pogodnosti korisnicima. Gdje je velika razlika između ove, rekla bih, platforme i one koje smo do sad koristili, i velika razlika između ove i generalno drugi loyalty programa koji se danas pojavljuju u Hrvatskoj, kao što sam rekla, najveća razlika je vjerojatno što ovo je jedna internacionalna platforma u kojoj će različite članice Deutsche Telekom grupe pristupiti. Mi smo četvrta od njih. Prvo je krenula u Češkoj prije jedno dva mjeseca, nakon toga je se priključila Poljska, pa se priključila nakon toga Sjeverna Makedonija, mi smo četvrta zemlja. Ona koja će doći iza nas, doći će i sve ostale velike članice Deutsche Telekoma, kao što su Njemačka, Mađarska, Grčka i ostale. Zašto je to važno? Zato što su to zemlje u kojoj dolazi najveći broj turista u Hrvatsku. I upravo zbog toga to daje, ja bih rekla, jedan posebno interes i posebnu pogodnost ovoga programa. Problem će sam po sebi, evo, pa ću malo možda više o tome i reći, zašto je to važno? Zato što u okviru Deutsche Telekoma postoji danas oko 50 milijuna mobilnih korisnika, od kojih aktivno, znači svaki mjesec više puta, uđe u tu aplikaciju oko 10 milijuna korisnika. Drugim riječima, ova će platforma omogućiti našim partnerima da dođu do ovih 10 milijuna različitih korisnika, a s druge strane će omogućiti našim korisnicima da dođu do benefita koji partneri u cijeloj Europi nude svojim korisnicima. Kao što je to sponzorstvo naše nogometne reprezentacije, koja je, hvala Bogu, uspjela se klasirati u Njemačku iduće godine, moći ćete koristiti i doći do, isto tako kroz nagradne igre, do različitih ulaznica. Pa vas ja pozivam da svi zajedno spustite Magenta Moments, pogledate što oni konkretno nude, a moji dragi kolege su nam pripremili jedan film, pa prije nego što će naši uvaženi partneri zajedno s Krešom proći i objasniti što točno oni i kako nude. Deutsche Telekoma u Austriji će moći koristiti neke od pogodnosti i u toj zemlji, kao što će strani turisti Češke, Slovačke, Poljske, Njemačke, Austrije koristiti kad dođu sljedeće ljeto tu kod nas, moći će ići pogledati kino, moći će ići u Kevu, moći će ići, na žao mi je što nema kolega iz Sabarina s nama danas, planirali su, ali evo, spriječeni su, tako da će moći uživati u gastronomiji Hrvatskoj putem ovako jedno zgodne aplikacije, vrlo jednostavno. To je razlika, recimo, u odnosu na ono što smo imali do sada, ali u odnosu na one ostale aplikacije, pogodnosti, loyalty programe koje postoje već na tržištu. Mi smo strašno ponosni zato što je IKEA Family Club, klub ljubitelja uređenja doma. I na taj način i kroz ovu suradnju smo svakako, drago nam je kao prvo vrlo ne radi, drago što surađujemo i drago nam je što ćemo na taj način još bolje i još kvalitetnije približiti svim našim korisnicima i svim našim članovima IKEA Family Kluba ponudu koju nudi Magenta Moments.